Poštovani gledatelji, dobar dan. Vi gledate emisiju Nedjeljom u 2. Danas je s nama ministar zdravstva Milan Kujundžić. Gospodine Kujundžiću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam lijepa. Počinjemo sa tragedijom koja se dogodila ovoga tjedna u Metkoviću. Smrt 9-godišnjeg dječaka. 4 puta u 13 dana dječak je s obitelji bio kod liječnika. Prilikom ta 4 puta nitko nije osjetio za shodno da ga uputi na krvne pretrage, odnosno da mu se napravi krvni nalaz. Uistinu, to je tragedija. Da je umrlo dijete koje je do prije 10 dana trčalo, igralo se, da se tako događalo. Čim sam doznao, obavio sam brojne razgovore. Sutra ujutro ide inspekcija Ministarstva zdravstva ojačana za stručnjake za intenzivnu dječju i dječju infektologiju kako bi se izvidjelo u svim koracima što se događalo od Splita gdje je 20 sati trajalo liječenje do ovih 10 dana koji su bili u Metkoviću. Strašno je izgubiti bilo kada dijete, a poglavito dijete koje je do prije 10 dana bilo zdravo i gdje ostaje u zraku, je li se moglo više ili propušten trenutak kada se je moglo prepoznavati. Ja sam obavio brojne razgovore na tu temu, međutim treba službeno ići u to i vidjeti uistinu gdje i kada se je moglo prepoznati da je došlo do urušaja, da je došlo do pogoršanja i je li se moglo i trebalo, odnosno moralo prije dijete uputiti u bolnicu, ali prije prejudicirati to ne mogu, ali ostaje uistinu jedna duboka bol i iskrena sućut obitelji. Imam dijete, liječi se kod pedijatra kada ide u Samobor. U Samoboru je moguće napraviti bez ikakvog problema sustav prepoznavanja. Dakle, moguće napraviti test za prepoznavanje ima li dijete u krvi bakteriju ili nema. Ima li dijete u nosnom brisu bakteriju ili nema. Kažu da to u Metkoviću nije moguće napraviti kod pedijatra. Ja mislim da je to nemoguće, da je nemoguće napraviti, da je tako loše organiziran dom zdravlja. Dakle, to je onda odgovornost ako su to dolje eventualno propustili. To ne vjerujem. Ovdje se ne radi o nekoj pretrazi. Ovdje se zapravo radi o tome gdje se je moglo, pretpostavljam, da se je moglo prepoznati kad dolazi do izrazitoga pogoršanja stanja djeteta, kad treba raditi pretrage koje ako se ne mogu taj tren napraviti u Metkoviću, mogli su se na sat vremena udaljenosti u Splitu ili u Dubrovniku napraviti. Prejudicirati ne mogu, ali prema onome što sam doznao, čini mi se u svakom slučaju da je trebalo prije intervenirati, jer u trenutku kad je upućivam to izvješće imam, to je bilo dijete, kako mi u medicini kažemo, u terminalnoj fazi sa svim znakovima multiorganskog zatajenja, sa znakovima šoka, znakovima gdje je zapravo cirkulacija išla zatajenje, tako da treba vidjeti kad se taj urušaj dogodio, a vjerojatno se nije dogodio izraženo u satima. Bojim se da je negdje trebalo to prije prepoznati, ali ne mogu suditi unaprijed. Ako se pokaže da je u ovom slučaju zakazao sustav, a ja sam vam neke ovdje prethodno dao indicije da se radi o tome da je zakazao sustav, 4 puta dijete je bilo na pregledu, nijednom nije napravljena krvna pretraga, u subotu i nedjelju u Metkoviću nije moguće napraviti krvnu pretragu, ovo također što sam vam rekao da kod pedijatra nije moguće napraviti test na streptokok, odnosno oni to ne rade standardno. Hoćete li vi snositi kakvu odgovornost ako se dokaže da je sustav zakazao? Ovdje puno indicija ima da je sustav zakazao. U svakom slučaju, kada bi se vidjelo da je sustav zakazao, onda je to odgovornost mene koji sam na vrhu toga sustava i drugi koji su ispod. Međutim, ne želeći braniti sustav. Sustav hrvatski zdravstveni ima slabosti koje popravljamo. Međutim, u ovome slučaju je stvar osobne odgovornosti negdje. Dakle, ako sam noćas ja dežuran u bolnici Dubrava i nisam prepoznao akutni abdomen kao liječnik, kao Milan Kujundžić, onda je to odgovornost mene kao liječnika, a ne sustava zato što nije. S druge strane, koliko sam do sada informiran, oni laboratori radi, uključujući u Metkoviću govori u subotu prije podne, i imaju pripravnost kad se određene pretrage mogu napraviti. Ali znajući za problem koji mijenja svjetsku medicinu, mi smo krenuli u tome pravcu, ne zbog ovoga sada. Znači, mi sada nabavljamo, ova vlada nabavlja sada analajzere za otoke gdje liječnici u noći kad je oluja na Lošinju ili u Visu moći će napraviti određene pretrage. I na tome tragu pripremamo se i šire napraviti. Ali s Metkovićem očigledno postoji nekakav problem. Jučer su na Index.hr objavili slučaj Eme Markote koja je također na hitnoj u Metkoviću navodno odbijena prije 2 godine. Nakon toga otišla kod pedijatrice, djevojčica je umrla. Ono što vas mogu pitati je kako komentirate izjavu voditeljice ispostave hitne medicinske pomoći koja ipak govori nešto drukčije od vas. Ona kaže da se tu nikoga ne može optužiti za smrt dječaka jer kaže zakazala je sudbina ili se radilo o lošoj sreći.
Ne mogu to komentirati. Mislim da je to u najmanju ruku malo nespretno. Gospođa doktor dala izjavu. Ali u svakom slučaju pričekajmo 7 dana. Znači, ono što je bit, ovdje ostaje tragedija, izgubljen jedan mladi život. Znam, jasno mi je što vi govorite. Međutim, ovdje već imamo, kažem, ove indicije koje govore da u sustavu nešto ne valja. Ako nije moguće napraviti bris da bi se odmah utvrdilo je li dijete bolesno ili nije, to nije dobra stvar, to u osnovnom nije ni skupo. Ako se ne... Dobro, sad malo drugačije postavljate stvari, pa ću onda medicinski odgovoriti. Da. U ovome slučaju, i inače, bris nije koji rješava problem akutnog bolesnika. Nije, ali recimo nosni bris možete otkriti streptokoka. Akutnog bolesnika rješavate, znači u bris nasaditi kulturu, antibiotik 48 sati. Dakle, ovdje se u konkretnom slučaju radi o kliničkom prepoznavanju. Znači, da, ali dijete je bilo 1. prosinca, ako se ne varam, prvi put kod liječnika. Je, to je taj raspon, znači od tih 10 dana što se događalo kada je krenulo, po onome što ja znam, sa relativno blagom virozom do trenutka urušaja, kada se nakalemio streptokok i kada on počinje razvijati znakove šoka. To je taj bitni moment koji ga je trebalo prepoznati. Da zaključimo ovu temu, 13 dana, 4 puta kod liječnika, nijednom indikacija za krvne pretrage, što možete reći o tome? Neću nikoga braniti dok ne vidim kakvi su bili simptomi, što je u kojem trenutku registrirano, ali u svakom slučaju ovo je nešto što moramo detaljno istražiti, a onda procesuirati. A do tada ne bih trčao. I da zaključimo ono što ste mi također rekli, ako se pokaže da je problem u sustavu, krajnja odgovornost seže do vas. Može li se dogoditi ako vidimo da je sustav zakazao da i vi podnesete ostavku ako situacija bude takva da jednostavno je pitanje djeteta moglo biti riješeno da je sustavno taj problem u Metkoviću riješen? Da sustavno, dakle, da nije dijete moglo doći do liječnika, da liječnika nije bilo, da u svakom trenutku kad su roditelji dovodili bolesnog dječaka, su bila zatvorena vrata, onda je to stvar sustava. A što je koji pojedinac od nas odradio noćas u bilo kojoj bolnici ili domu zdravlja, to je nas koji smo... Dobro, uglavnom vi ne isključujete ni svoju odgovornost ako se... Nikada ja svoju odgovornost ne isključujem. Kad stanete na čelo jednog sustava, uvijek morate nositi odgovornost. Što se tiče spinalne mišićne atrofije, mogu vas pitati kako komentirate jučerašnji prosvjed u Omišu. Dakle, za one gledatelji koji ne znaju, djeca oboljela od spinalne mišićne atrofije imaju prema HZZO-u pravo na lijek Spinrazu, međutim ne sva, ona koja su na respiratoru nemaju. Roditelji, nema puno te djece, čija djeca ne dobivaju lijek, pitaju vas tko je to i kada utvrdio da na respiratoru djeca ne trebaju dobivati taj lijek? Znam za protest koji je bio u Omišu i razumijem i roditelje, nadasve roditelje ili građane koji su se priključili. I naravno, svi bismo htjeli dati djeci najviše što se može dati u određenome trenutku. Međutim, indikacije za liječenje i kontraindikacije i uključivanje i kada, to ne postavlja jedan ministar niti administracija. Dakle, to postoje tijela na razini komisija HZZO-a, na razini centara u kojima se takva djeca liječe i algoritama koji su u svjetskoj medicini. Dakle, algoritmi u svjetskoj medicini, mi smo vrlo brzo krenuli sa Spinrazom. Svega 2-3 mjeseca što je registrirana u Europi, mi smo počeli davati svojoj djeci. I sada u Hrvatskoj je 15 djece uključeno. A niste mi odgovorili, tko je utvrdio da djeca na respiratoru nemaju pravo na lijek? Dakle, nema studija koje dokazuju korist. Neke su zemlje počele zadnjih tjedana davati na respiratoru. Dakle, do sada nije bilo znanstvene potvrde ni algoritma da se takvoj djeci daje. Što će vrijeme pokazati, ostavimo to vremenu i ostavimo zato i komisije. Ali oni nemaju vremena, ta djeca nemaju vremena. Radi se o tome da sasvim opravdano ti roditelji postavljaju pitanje zašto se djeca u Srbiji mogu liječiti kad je slična indikacija, a u Hrvatskoj ne mogu. Ja sam rekao da su neke zemlje počele davati. Znači, do prije nekoliko mjeseci nije nigdje davano djeci na respiratoru. Zadnjih nekoliko mjeseci neke su zemlje počele davati, kao što je Njemačka, kao što je Italija, uključujući Srbiju. Srbija je krenula po modelu gdje prvo daje djeci na respiratoru, a ne daje drugoj, što izaziva drugu vrstu protesta. Ali nešto moramo dopustiti. Dakle, ali znam, ministre, Srbija ima BDP duplo manje od Hrvatske. Ima 5900 dolara, Hrvatska ima negdje oko, ako se ne varam, 13000 dolara. Kako jedna Srbija može liječiti, i to su skupi lijekovi, to i vi znate, znaju i roditelji, međutim, kako jedna Srbija može liječiti takvu djecu na respiratoru, Hrvatska ne može?
Ne, pustimo sada, nećemo se uspoređivati sa Srbijom. Dakle, oni u Srbiji opet imaju drugi problem. Oni postavljaju upit, a zašto oni kojima uvjetno govoreći dokazano pomaže ne dobivaju, a dobivaju oni koji moguće im neće pomoći. Dakle, ali znači ovdje se ne smijemo, nije ministar taj koji postavlja algoritme kako će se noćas liječiti infarkt, kako će se liječiti embolija pluća, kako će se ablacija retine ili tako dalje. Dakle, postoje algoritmi, postoji struka, postoje tijela koja to odlučuju. Dakle, u Hrvatskoj se stalno razmatra, idemo sada malo progovoriti o tome što smo ove dvije godine dobro postavljate upit, idete dobrom pravcu. Da, ali dakle, radi se o tome da ta djeca vremena nemaju. E, dopustite sada, upravo zato, ne imajući vremena za sve bolesnike, teške, ozbiljne bolesnike, ova vlada u dvije godine, fond za skupe inovativne lijekove, povećali smo nevjerojatnih 100%, smo sa 700 milijuna u dvije godine smo došli na 1.400.000, upravo zato, boreći se da što prije pacijenti, znači svi su ljudi, važan su njihovi životi. Dakle, apsolutno nema toga da mi ne nastojimo odgovoriti, ali isto tako moramo poštovati pravila struke. Ne može se negdje iz nekoga centra političkog reći dajte te lijekove ili ne dajte. Dakle, postoje tijela koja odlučuju. Je li tendencija da se djeca na respiratoru liječe sa tim lijekom? I to se razmatra. I to se razmatra, među ostalim se razmatra. I svaki dan se, odnosno svako tjedno se iščitavaju nove reference i studije koje govore o tome pravcu. Što ćemo sa dijabetičarima i sa inzulinom? HZZO je objavio negdje prije mjesec dana referentne cijene lijekova i izazvao uzbunu da će ljudi koji uzimaju inzulin u buduće sami morati snositi dio cijene inzulina. Hoćete li dopustiti da dijabetičari u Hrvatskoj ne doplaćuju inzulin, premda im je on neophodan za život? Gledajte ovako, isti je tretman i inzulina i bilo kojega lijeka u Hrvatskoj. Hrvatsko zdravstvo je solidarno zdravstvo i mi moramo misliti na sve bolesnike, ne na pojedine skupine. Dakle, isti tretman već nekoliko godina, što je vrlo lijepo napravljeno SDP ovo vrijeme. Ja nisam čovjek koji sa opterećem ideologijama, strankama i ministrima i imenima. Svatko koji je napravio nešto dobro, ja kažem svaka čast, to ste dobro napravili. Dakle, prije nekoliko godina s ciljem smanjiti cijene lijekova, povećati dostupnost fonda za što veći broj pacijenta, krenulo se sa referenciranjem lijekova. Gdje nastojimo? Prvo, lijekovi su svrstani u skupine. Dakle, više proizvođača proizvode lijek iste vrste pod istim imenom. I onda ide to referenciranje gdje onaj ko da najnižu cijenu iz te skupine lijeka, jednake kvalitete, to ide na osnovnu listu plaćanja. A oni koji ne žele spustiti cijenu drugi, treći, peti proizvođač, onda to ide na dopunsku listu gdje onda pacijent treba doplatiti 5 ili 35 kuna, ovisno o kojemu lijeku govorimo. Dakle, ovo je postupak koji ništa nije drugačiji nego što je za stotine drugih lijekova, inače moramo ustrajati ako želimo svim... Govorite o postupku, međutim, tih ljudi, prema nekim podacima u Hrvatskoj, ljudi oboljelih od dijabetesa ima skoro pola milijuna. To je ogroman problem za hrvatsko zdravstvo. Može li se dogoditi da ti ljudi u buduće plaćaju lijek za dijabetes koji nisu plaćali? Znači, ne može se dogoditi da pacijenti, neovisno koje skupine, uključujući dijabetičare, ne dobiju besplatno lijek koji je jednako valjan kao i neki drugi koji se doplaćuje. Dakle, to je smisao ovoga postupka i na tome tragu solidarnog društva u granicama mogućega nastojimo osigurati. Ali ja vas moram ispraviti. Neki lijekovi za koje vi ovdje govorite da će moći dobiti zamjenske lijekove, navodno neće. Lijek Tresiba i, ako se ne varam, Humalog nemaju istovjetnu paralelu na osnovnoj listi lijekova. Zašto u takvom slučaju mijenjati dobro reguliranog pacijenta na drugu neistovjetnu terapiju i riskirati na neki način dobru dosadašnju regulaciju dijabetesa? Gledajte, i u tome smislu postoji očitovanje Europske agencije za lijekove. Dakle, ovdje se radi o nijansama, ajmo isto i drugu stvar prepoznati. Ovdje se radi o nijansama gdje je farmaceutska industrija u borbi za profitom neke stvari plasira. Međutim, postoje tijela, pustimo nomena suntodioza. Da su neki bolji od drugih. Ali to je normalno utakmica. Kao što proizvođači auta ili cipela se hvale da su njihovi bolji nego drugi i tako dalje. Tako i ovdje. Dakle, to je jedna borba za profitom, a mi moramo ustrajati. Dobiti sve što je dobro za što nižu cijenu u korist svih pacijenata u Hrvatskoj. Dakle, još jedno možete potvrditi da oni koji su se do sada liječili besplatno inzulinom će to moći i u budućnosti. I dalje će moći imati to besplatno, inzulin će moći imati. Ministre, znate li koja će bolest prema izvješću Svjetske zdravstvene organizacije u svijetu, a i slijedom toga i u Hrvatskoj, za 3 do 5 godina biti najdominantnija bolest za žene? Ne znam na što sada konkretno aludirate, ali depresija je recimo nailazeći val bolesti koja će preplaviti svijet i već sada stavlja. Ako aludirate na osteoporozu, onda to je jedan značajan problem, ali neće biti sigurno dominantan. Recimo, prema podacima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo,
Mentalni poremećaji su drugi najčešći uzrok hospitalizacije u dobi između 20 i 59 godina, odmah iza novotvorevina. Ono što sam vas htio pitati, mnogi nisu upoznati s problemom depresije u Hrvatskoj. Smatraju da je depresija loše raspoloženje. Taj broj oboljelih kako u svijetu, tako i u Hrvatskoj će rasti. Neki saborski zastupnici upućuju takve ljude na liječenje u šumu. Što radi hrvatsko zdravstvo da bi educiralo ljude što je to depresija? Konkretno pitanje, u proračunu za sljedeću godinu, koliko ste predvidjeli novca za edukaciju ljudi o tome što je depresija? Imamo svako malo različite akcije koje su usmjerene na kardiovaskularnu edukaciju, na edukaciju što se tiče onkoloških bolesti. Što radite po pitanju depresije? Uistinu, depresija je prepoznati problem svjetske medicine, odnosno suvremene civilizacije. Ona je prepoznata i tako je prepoznata i u Hrvatskoj. I nažalost, očito način života kakav danas živimo mi u Hrvatskoj ili u Njemačkoj, Americi, sličnim zemljama, je jedan veliki, veliki nadolazeći problem i na tome tragu radimo. Znači, u tome smislu imamo i psihijatre koje smo uključili, u tome smislu zavodi za javno zdravstvo rade detaljne analize, u tome smislu ćemo trebati uistinu, bojim se, ulagati više ja nego pitam, što smo do sada. U proračun za sljedeću godinu izdvojili novce za to? Ja zaista ne mogu na pamet govoriti o stavkama, jer tako pametan nisam da sve stavke držim, ali ako s obzirom na rastući problem. Hrvatski zavod za javno zdravstvo drugi uzrok hospitalizacije u Hrvatskoj. Dakle, to je i skupa bolest, da tako kažem. Kako to da ne znate u proračunu koliko novca ste izdvojili, jeste li uopće izdvojili? Ja sam gledao u proračun, nema javno zdravstvene akcije koja bi se bavila depresijom sljedeće godine. Gledajte, znači, mi imamo sustav koji je elastičan. Mi svakoga trenutka možemo izdvojiti i preusmjeravati sredstva. Zato i jesmo mogli povećavati fond za skupe lijekove i drugo što se je događalo. U tome smislu sigurno ćemo reagirati, reagiramo već sada. Što se tiče proračuna za dječju bolnicu u Blatu, mi smo ovdje, baš ovdje u ovoj emisiji ste prije godinu i pol dana najavili izgradnju dječje bolnice u Blatu. Koliko je u proračunu za sljedeću godinu izdvojeno za izgradnju te bolnice? Hvala lijepa za upit Nacionalne dječje bolnice. To je zapravo, ja mislim, u ovome trenutku najvažniji hrvatski zdravstveni projekt kojega treba ova generacija, sada kad kažem generacija, govorim u par godina, napraviti nacionalnu sveučilišnu i nacionalnu dječju bolnicu, kao što se već sada rade. Ova vlada je sada osigurala novce da se rade nove bolnice u Puli i u Rijeci i kao što pripremamo projekte, napraviti još dva velika centra koji moraju biti osuvremenjeni, to su Osijek i Split. Dakle, uistinu, ako nećemo gledati vizionarski, kao što, da moramo stvoriti uvjete za sačuvati zdravstveni sustav, onda će to biti propust generacijski. Za sljedeću godinu, znači, imamo stavku za nacionalnu dječju bolnicu za startnih 10 milijuna koji se mogu povećavati. Ali ono što je važnije od toga, a to je da se intenzivno radi, mislim da je već izišao natječaj za studiju izvodljivosti, a time i za aplikaciju za EU fondove za osigurati sredstva za nacionalnu dječju bolnicu. I vjerujte mi, to je moj osnovni motiv koji me drži na ovome mjestu ministra, gurati tu ideju, sve probleme koje moram nositi. Mogu li vas podsjetiti da ste prije 3 mjeseca izjavili da je za bilo kakav početak, bilo kakvih radova oko dječje bolnice potrebno oko 120 milijuna kuna. U proračunu za sljedeću godinu predvidjeli ste 10. Gledajte, morate imati u vidu da smo iz EU fondova imamo drugu stavku koja je u iznosu. Vi ste u izjavi prije 3 mjeseca rekli da neovisno o EU fondovima mi to moramo početi sami i da je preduvjet za to, mogu vam pustiti izjavu ako želite, da vas podsjetim na ono što ste rekli, 120 milijuna kuna, odnosno 15 do 17 milijuna eura. Govorili ste u eurima. Mi smo izdvojili 10 milijuna kuna. Što se može s 10 milijuna kuna napraviti? To nije građenje bolnice, to je eventualno neka studija. Znači, drugo što pripremamo, što je sada isto u vladinoj proceduri, a to je davanje državnog jamstva za osiguranje sredstava u visini od 350 do 400 milijuna za izgraditi, za izgraditi dječju bolnicu. Dakle, ove kategorije financija, to su relativne kategorije u konačnosti. Građevni dio bolnice u Blatu, otprilike cijena je oko 1000 eura po četvornom metru, 50.000 četvornih metara koliko bi trebala biti velika dječja bolnica sa rodilištem, to je taj iznos od 350 do 400 milijuna kuna kad prebacimo. Možete li mi odgovoriti na pitanje zašto tako malo novca za sljedeću godinu u proračunu? Najavljivali ste više? Ne, nisam u tome kontekstu. Što vam je rekao ministar Marić, da nema novaca?
Ministar Marić je čovjek koji ima izuzetnu osjetljivost u svoje izuzetne kompetencije. Međutim, s druge strane, on ima ograničene količine novca. I zato idemo po ovome modelu državno jamstvo, gdje onda možemo ići u otvaranje kredita dok ne dođu novci iz Europske unije. Znači, čekamo novce iz Europske unije. Ali prije toga, znači, ne čekati vrijeme i ne čekati alokaciju 21. nego državnim jamstvom osigurati novce kojima se može započeti u ovoj godini graditi dječja bolnica. A za projekte, za studiju izvodljivosti imamo osigurane novce. Da, to je tih 10 milijuna kuna grad Zagreb je izdvojio. 50 ukupno je, znači. U proračunu piše 10. Piše 10, koja se stavka može mijenjati tijekom godine rebalansom s jedne strane i s druge strane iz EU fondova stoji 40 milijuna koji nam stoje na raspolaganju. Grad Zagreb je izdvojio milijun kuna. Ne bi li to trebao biti partnerski odnos? To je partnerski odnos i to je vrlo kvalitetan partnerski odnos i vjerujem da će taj partnerski odnos se sačuvati u konačnosti. Manje je važno gdje je vlada, gdje je grad Zagreb. Važno je da ova generacija za sebe ostavi kao što su prethodne generacije ostavljale izgrađene bolnice, a time i kvalitetu zdravstvenog sustava. Ja mislim da taj partnerski odnos uroditi će da će dolje konačno biti bolnice. Govorite o kvaliteti zdravstvenog sustava. U Hrvatskoj zdravstveni sustav u mnogome ovisi i o ljudima koji rade u tom zdravstvenom sustavu. Analize kažu da Hrvatskoj nedostaje 8 do 12 tisuća medicinskih sestara. Jeste li zabrinuti zbog toga? Jeste li zabrinuti zbog činjenice da pojedini odjeli u hrvatskim bolnicama smanjuju svoje kapacitete zato jer više nemaju dovoljan broj medicinskih sestara? Problem medicinskih sestara i liječnika je problem kojega imamo u Hrvatskoj i kao ministar i kao liječnik i kao hrvatski građanin naravno da sam zabrinut. Iako je broj medicinskih sestara sada veći nego što je bio prije 3 godine ili prije 13 godina, ali to nijukom slučaju ne kažem da je to dovoljan. Da je to dovoljan broj. Kao što ni u kom slučaju ne želim reći da su plaće koje imaju sestre i liječnici dovoljne, ali u ovome trenutku mi nemamo više. Da, nemate više, ali što radite da biste zadržali postojeće medicinske sestre koje odlaze u inozemstvo i da biste na neki način dobili nove? Recimo, jedinice intenzivnog liječenja klinike za kardijalnu kirurgiju, najveće hrvatske bolnice KBC-a Zagreb, privremeno je smanjila broj kreveta, razlog tome je nedostatak medicinskih sestara. A gledajte, ja nisam osoba koja se volim hvaliti, ali dopustite da Ministarstvo zdravstva i ja osobno u suradnji sa vladom kao cjelinom smo 2017. godinu završili prvi puta u zadnjih 27-8 godina bez stvaranja deficita zato što smo dobili više novaca iz proračuna. Isto tako i sada smo osigurali dodatne novce u proračunu. Dakle, to je jedna borba koja traje. Recite mi konkretno, koje novce da zadržite medicinske sestre? Koji su to novci? Koje su to mjere koje ćete napraviti? Nigdje nismo vidjeli nikakvu najavu. Što se tiče nedostatka broja liječnika u Hrvatskoj, postoje prijedlozi da bi liječnike trebalo stimulirati između ostalog i većim plaćama. Međutim, ne samo time, nego da plaćaju ljudi manje kredite na kupovinu eventualnu stanova, da imaju osigurano vrtiće u mjestu gdje rade, škole i tako dalje. Ništa nisam vidio, nikakve mjere koje bi išle u tom smjeru. Iste mjere idu i za sestre. Iste mjere i za sestre. Koje konkretno? Koliko novaca? Ne, gledajte, malo postavljate onako konkretna pitanja koja ne postoje. Znači, naravno da, ne mogu ja govoriti, znači u proračunu postoje novci ukupni, a ti novci se onda razlijevaju prema bolnici improviziran Rebru, Virovitica, Dubrovniku i tako dalje, gdje onda na toj razini se nastoji rješavati i stimulirati te. Znači, ne postoji. Ali vi biste morali nekakav nacionalni plan napraviti, jer ako se ovakva tendencija nastavi, mi ćemo sve više i više odjela zatvarati ili smanjivati, sve manje i manje liječnika imati, a nema nikakvog nacionalnog plana kako i koji liječnici bi sutra trebali raditi u hrvatskim bolnicama. Hoćemo li uvoziti te liječnike, odakle će oni dolaziti? Recimo, na medicinskom fakultetu ne povećava se kvota za upis liječnika. Zašto? A nedostaje nam. A gledajte, vidite, znači i to smo isto rješavali sa novim zakonom o zdravstvenoj zaštiti koji stupa na snagu za 10-12 dana sa novom godinom. Dakle, mi sa u tome zakonu predviđamo mogućnost bolje platiti i medicinske sestre i liječnike koji znaju i rade više. Na taj način stimuliramo one koji znaju i rade da dobiju veću plaću i ostanu u Hrvatskoj i s druge strane na taj način stimuliramo one koji uvjetno govoreći manje rade da se i oni potrude i rade više. Dakle, prostor rješavamo mi to i na zakonskoj razini. Koliki dio novca ide za to?
Taj dio novca je relativna kategorija, ovisno koliko. Znači, ako vi radite puno morate više... Morate to znati, ministre. Ne možete, to nije kao... Morate imati ili pola milijarde kuna ili 300 milijuna kuna baš za tu namjenu. Mislim, mi svi imamo taj problem i u ovom zanimanju kojim se ja bavim, da ljudi koji rade dobro počesto se ne nagrađuju onako kako bi trebali, a možete ih kazniti, nagraditi ih ne možete. Sličan problem je, koliko vidim, i u zdravstvu. Znači, ovdje je riječeno na način što će biti pravilnikom dotjerano. Znači, ne mogu ja ovdje govoriti kuna ili... A zašto ne? Pa vi ste ministar. Ne, dopustite. Znači, ovdje se radi u postocima. Znači, gdje će moći ta XY liječnik ili sestra imati 30 do 70% veću plaću nego što ima sada. A morali biste znati koji je to onda iznos novca? Inače, ne može to... se znati. Ako ne može, to zna bolnica XY koje je te godine i toga mjeseca ima rezultate. To je relativna kategorija. Da, ali... Nema trajnih i vječnih kategorija. Jasno mi, ali bolnice tako i onako stalno ulaze u minuse. Ako im vi niste odredili veći, da tako kažem, ne minus, nego veći budžet, onda o čemu pričamo? Onda oni to neće moći napraviti. E, sad ste otvorili jednu drugu priču. Ste otvorili, dobro da ste je otvorili. Zapravo, mi moramo biti svjesni, iako to izgleda da je to nekakva moja svakidašnja jadikovka, a to je da sa količinom novca koju izdvajamo po glavi stanovnika, uistinu je nešto što će biti teško zadržati i ovu razinu i ove ljude. Mi recimo ove godine, imamo u godini koja je pred nama, bit će povećanje plaća svima u zdravstvu 5%. To zapravo znači jedan značajni porast ukupnih sredstava, kad ste spomenuli bolnice i njihove limite. Koliko je to opet u novcima? Pa to je u novcima kad bi to, recimo, bolnice na plaće troše 70 do 90% svojega limita. Ako to prevedemo iz ovoga zbivanja, to je znači otprilike oko 700 milijuna. To znači da ćete ove novce koje ćete dobiti povećanjem doprinosa sa 15 na 16,5%, to se negdje računa da je oko milijardu kuna. I 200, tako je. Da. Tako je, utrošiti da. Dobrim dijelom značajan na povećanje. Značajan dio, više od polovice će otići na povećanje plaća. Što je stimulacija za ljude. Znači, zato i ne smijemo biti podvojeni. Znači, moramo gledati stvari u cjelinu, ne samo jednu stranu medalje. Znači, s jedne strane, apsolutno trebamo stimulirati djelatnike u zdravstvu. Sve, ne samo sestre i liječnike, nego i druge ljude, inženjere i tako dalje. A s druge strane, opet moramo naći način kako kupiti sve nove lijekove, neovisno da li govorimo o spinrazi, dinutuximabu, koji je bio isto jedno vrijeme, ako se sjećate, kod neuroblastoma, kod djece. Prema istraživanju Europskog zdravstvenog potrošačkog indeksa za 2017. godinu, povećane su liste čekanja u hrvatskim bolnicama, teže je dolaziti do usluga bolničkih specijalista, operativnih zahvata i pretraga CT-om. To je porazan podatak. Vi ste, kad ste došli na to mjesto, ste hvalili se s time da ćete smanjiti liste čekanja, a neovisna međunarodna istraživanja kažu da ne, da se upravo suprotno dogodilo. I ono što je još najgora stvar, oni tvrde da je Hrvatska nikako ne uspjeva smanjiti, recimo, razinu smrtnosti od raka. Tu smo prema istraživanjima na pretposljednjem mjestu u EU, gora od nas je samo Mađarska. E, idemo sada malo tu temu otvoriti. Gledajte ovako. Znači, istraživanja postoje i mi trebamo uvažavati sva istraživanja. I potrošačkog indeksa i drugih. Dakle, prema najmjerodavnijim kategorijama, odnosno institucijama, kao što je Svjetski gospodarski forum ili kao što je Lancet, kao najugledniji svjetski časopis, Hrvatska je negdje na granici između gornje i srednje trećine. Dakle, vrlo dobro po tim objektivnim parametrima stoji. Ja vam govorim o tendenciji. Tendencije su parcijalne stvari. Odnosno o trendovima. E, trendovi su parcijalni. Nisu parcijalni, ovo istraživanje sasvim relevantno. Vi kažete da ga treba uvažavati. Treba Mi svaku, smo pali za 6 mjesta na tom istraživanju. Svaku kritiku treba uvažavati. Dakle, svaku kritiku treba uvažavati, zastati nad tim problemom i pokušati ga promijeniti u pozitivnom smislu. Na tome tragu smo i reagirali, znači, sa problemom lista čekanja, napravili smo prioritetne liste čekanja gdje ozbiljno bolesni ljudi ne čekaju. U roku 7 dana bivaju riješeni svi dijagnostički postupci i kreće se u terapijske postupke. Međutim, sve ovo drugo za riješiti liste čekanja bilo koje vrste zahtjeva značajno veće ljudske resurse, financijske i tehničke resurse. Evo, mogu vam tu dati jedan podatak. Kaže KBC Sestre Milosrdnice. Našao sam podatak naručivanja, dakle, poznata zagrebačka, kolokvijalno se kaže, Vinogradska bolnica. Naručbe i predbilježbe za lipanj 2022.
to ako uđete u, ovaj, u njihov informatički sustav. Pa ne znam, evo, da vam pravo kažem, morat ću vam to dati, pa pogledajte. Vi su pogledali, to je zbilja ovaj, katastrofa da neko mora 3 godine čekati na... Ono gdje se je najviše čekalo i tu smo reagirali. Recimo, magnetska rezonanca je jedna od pretraga koja se najviše čeka. Ova vlada je nabavila objedinjenom nabavom 6 magnetskih rezonanci koje se već sada instaliraju diljem Hrvatske. Recite mi, ministre, ono što sam vas pitao za oboljele od raka u Hrvatskoj, kako to da smo pretposljednji u EU po broju novooboljelih od raka. A najviše oboljelih od raka u Hrvatskoj je kod muškaraca rak pluća, je najzastupljeniji kod žena, a na drugom mjestu rak dušnika. Moje pitanje cilja na to zašto se ne uvedu veće cijene za cigarete. Vratimo se na cijene za cigarete, nikada ne bježimo od nijedne problematike, pa ni od te neću. Dakle, svjesni smo mi problema velike pojavnosti i velike smrtnosti od malignih bolesti. I na tome tragu već postoje screening s programi za karcinom debelog crijeva, dojke i cerviksa, koristim i danas priliku. Sve građanke i građane pozvati da ih molim da se odazovu i rano otkriveni rak je lijek koji je izliječen. S druge strane smo napravili nacionalni program protiv raka s kojim krećemo sada na e-savjetovanje, skrećemo u promociju i nadamo se prvenstveno da ćemo probuditi samo odgovornost svih nas da se odazivamo. Da, ali oni koji će ići protiv te vaše argumentacije kažu u Hrvatskoj nema definiranih onkoloških centara. U Hrvatskoj jedan doktor odlučuje često o sudbini onkoloških pacijenata, a to bi trebalo, da tako kažem, raditi multidisciplinarni tim. To vam govore ljudi koji se godinama bave s tom problematikom. U Hrvatskoj se to ne radi i ne smanjuje se broj oboljelih. Evo, upravo sada, znači, očito ste malo i čitali nacionalni program. Da. Upravo se to u nacionalnom programu, znači, od travnja će to biti oformljeno i u tome smislu. Ali sada kada ste potegnuli ove druge čimbenike, nekih prije 20 dana bio sam u Londonu gdje je ekonomist organizirao jedan veliki političko-znanstveni skup borbe protiv raka. I tamo milosti nema, tamo idu hladni podaci. Znači, nažalost, po konzumiranju štetnih čimbenika, mi u Hrvatskoj spadamo među najgore zemlje na svijetu. Ajde onda odgovorite na ovo pitanje. Strane, odgovorit ću vam, samo dopustite. Dakle, a s druge strane, prema organizaciji sa svim slabostima koju radimo u Hrvatskoj, kod skrininga, detekcije, otkrivanja dijagnostičkih postupaka i liječenja, spadamo u vrlo zavidnu natpolovičnu zemlju. S jedne strane, kažete, ljude liječimo od raka, s druge strane, ih cijenama cigareta stimuliramo da puše. Jedna meni je sasvim bliska osoba ovih dana izjavila je kad bi cijena cigareta u Hrvatskoj bila 50 ili 60 kuna, vjerojatno bih prestao pušiti. Ili sa cijenom od 25 kuna još si mogu priuštiti 2 kutije dnevno. Gledajte, znači to je ono što zagovaram stalno. Ja kao liječnik, kao čovjek koji u osnovi i kao ministar zdravstva trebam se boriti protiv uzroka. Ja ne mogu ne boriti se protiv pušenja. Kao dokazane metode, dakle one zemlje koje su podignule cijenu značajno cigareta na tragu ove vaše misli i citata vašega prijatelja ili poznanika, na tragu toga, znači, zagarantiran je uspjeh da otprilike 60 do 80% djece manje ulazi u svijet pušenja sa značajnim povećanjem cigareta. Dakle, ja osobno ću to zagovarati. Tu se javljaju naravno drugi problemi koje je za razumjeti sa financijskoga, sa carinskoga, sa kriminalnog aspekta. Nije za razumjeti. Nije za razumjeti. Šta nas briga koliko zarađujemo? Mislim, ja se to kao novinar mogu dozvoliti, ne znam da li može ministar Marić. Što nas briga koliko zarađujemo od cigareta ako ubijaju ljude? Ne, gledajte, za razumjeti u toliko... Ajmo onda i druge droge dopustiti koje ubijaju ljude, pa ćemo imati puni proračun. Ja sam rekao svoj stav, dakle ja ću na njemu ustrajati. Ja osobno ću zagovarati da cijena cigareta ide prema 10 eura. To je moj osobni stav kao liječnika, kao čovjeka, kao nekoga ko zna da je to dokazana metoda. A ove druge aspekte treba analizirati, tu treba postići politički konsenzus. U Velikoj Britaniji je cijena 11 eura, prosječna cijena cigareta. Oni koji kažu da se razvija šverc s obzirom na činjenicu da okolne zemlje imaju puno manje cijene, recimo Njemačka ima 5 eura. Nije im to neki argument jer u Velikoj Britaniji trenutno ne cvjeta šverc cigaretama. Ljudi tamo koji žele kupuju za 11 eura, ali sve ih je manje i prema izvještajima njihovog ministarstva zdravstva. Idemo na prilog Maje Sever koja se pozabavila djecom koja imaju autizam. Tu ima također par pitanja. Roko je jako napredovao od kako je prije godinu i pol krenuo na rehabilitaciju u udrugu Anđeli. Ima 6 godina i nekoliko puta tjedno je u senzorskoj sobi.
Vježbam, igram. Vježbaš i igraš se? Da. Udrugu Anđeli teško je pronaći. Negdje na Knežiji, između kafića i trgovina, poslovni prostor pretvoren u centar za autizam. Garaža pretvorena u senzorsku sobu. Slabo grijanje, opasno stubište, malene prostorije. Ali puno ljubavi, strpljenja i truda. Tako slažeš hranu. Bravo! 42 djece u udrugu dolazi na rehabilitaciju. Prvi je problem dijagnostika. Roditelji po nekoliko godina lutaju od liječnika do liječnika bez prave dijagnoze. Karlovčanka Jasmina do dijagnoze za sina došla je tek kada je nastupila jaka regresija. Preporučili su mu centar za obrazovanje u Karlovcu, ali da bi ondje dobio terapiju mora se ispisati iz vrtića. Roditelji su odlučili da je za dijete važnije da ide u vrtić, bar 4 sata. Majka prima naknadu za njegu djeteta s težim smetnjama u razvoju. Jedan roditelj je na 2300, drugi roditelj ima 4-5-6 tisuća plaću. Zaista ne znam kako si te obitelji mogu priuštiti terapiju po privatnim kabinetima gdje jedan logopedski sat iznosi minimalno 200 kuna. Putovanje u Zagreb košta, taj logopedski sat košta, ali treba imati na umu da to nije samo logoped. Logoped je samo jedan mali dio terapije koja je djetetu potrebna. Treba vam radni terapeut, treba vam, većini te djece zapravo treba senzorna terapija. A preporuka je 20 sati rehabilitacije tjedno. I Nikolina i Jasmina u Karlovcu će osnovati udrugu. Sustav im ne nudi adekvatnu skrb za djecu. No, ne može se više nuditi ljudima, država ne može nuditi nešto što nema nikakve svrhe, znači 45 minuta, ne znam, logopeda. Ako se zna, ako je znanstveno utvrđeno da je potrebno 20 sati terapije sve skupa, onda država tih 20 sati mora i ponuditi. Koliko se povećava strahovito, nažalost, broj djece i što pokazuje i svjetski podaci, jednostavno se te ustanove naše koje su pod kapom države ne mogu nositi s tim. Ne mogu jer nema mjesta, međutim nažalost nema ni kadra. Ono što tu nama treba u Hrvatskoj intenzivno su znači nekakvi centri gdje će biti onako tim, dobar tim stručnjaka, educiranih stručnjaka, veliki prostori da što veći znači broj kapacitet djece može ovdje biti i da sve je dobro na jednom mjestu. Vi kada posumnjate nešto, trebalo bi omogućiti tim obiteljima da na jednom mjestu unutar nekoliko dana obave sve procjene koje su potrebne za postavljanje dijagnoze. A da se to može, pokazuje primjer iz Dubrovnika, gdje će ministarstvo zaposliti 6 stručnjaka i djeca će na rehabilitaciju preko uputnice. Roditelji humanitarnom akcijom pokušavaju prikupiti sredstva za neurofeedback i senzornu sobu. I u drugim dijelovima zemlje sve je zapravo prepušteno trudu i akciji roditelja. I da se trebamo skupiti da prosvjedujemo, recimo, ko će čuvati našu djecu. Znači, i ne možete dijete koje je teži autist ostaviti prijatelju, susjedu, veoma teško. Sve što ovi roditelji žele je sustav koji će njihovoj djeci pružiti odgovarajuću skrb. Suprotno predrasudama ljudi, oni su izrazito osjećajni. Znači, to kad oni plaću i kad oni tuguju, onda vas stvarno zaboli duša. Vidjeli smo prilog kolegice Maje Sever. Iz priloga se otprilike može iskristalizirati da se traži sustavna briga o djeci koje imaju autizam. Shodno tome, umjesto 5 sati tjedno terapije, oni traže 20 sati tjedno terapije, umjesto pola sata tjedno logopeda, 20 sati tjedno logopeda. Dolaze li takvi zahtjevi do vas i što im odgovarate? Autizam je isto jedan od kompleksnih problema i nažalost glede pojavnosti u uzlaznoj putanji. I na tome tragu pomažemo i razvijamo centre. Ne samo u Zagrebu, nego u Osijeku jedan izvrstan napravljen diljem Hrvatske, uključujući dolje do Dubrovnika. To nijukom slučaju ne znači da ne treba i veći broj, ne samo logopeda. Tu je potrebita i pomoć psihologa, tu je potrebita pomoć fizijatra, tu je potrebita pomoć asistenata i to rješavamo u granicama mogućega i dinamikom koju možemo razvijati. Možete li u nekoj bliskoj budućnosti reći da ćete tim ljudima izaći u susret da umjesto pola sata tjedno logopeda dobiju 10 ili 20 sati, koliko znanost, odnosno medicinsko iskustvo kaže da bi trebalo za oporavak te djece? U svakom slučaju veći broj od pola sata sigurno treba. Koji broj sa sigurnošću ne mogu reći, to će reći struka, ali na tome tragu nastojimo diljem Hrvatske podići standard.
Jedno od pitanja koje vam želim postaviti je ono o zakonu o medicinski potpomognutoj oplodnji. Zašto? Zato jer se u tom zakonu nijednom riječju ne spominje što s neiskorištenim zamecima para koji iz nekog razloga te zametke više ne žele čuvati. Nešto o toj temi rekao nam je dr. Šimunić za emisiju Labirint. Pustit ću vam taj isječak, onda ćete mi prokomentirati što sa zakonom o medicinski potpomognutoj oplodnji. Zametaka koji se čuvaju u 15 institucija koje se bave izvan tjelesnom oplodnjom je negdje na razini 15.000. Zamrznutih zametaka govorim. Postoji mogućnost da kada nitko ne želi te zametke, onda postoji mogućnost da se oni prestanu čuvati de facto. To je znači način odumiranja tih zametaka i potpunog gubitka. Naši neki od parova zahtijevaju uništavanje embrija. Stav naše ustanove je da zametke čuvamo. Bojim se da će svaka intervencija u ovom zakonu biti teška i da će izazvati rasprave. I in vitro fertilizacija je takav način liječenja koji je od uvijek, od samih pionirskih početaka, od uvijek je izazivao rasprave stručne ili nestručne i veliki interes javnosti. Vrlo opravdano bježimo od termina uništavanje zametaka, od uništavanja života, što onda stvara čitav niz različitih sklonih ili nesklonih rasprava i etičkih dilema. Evo vidjeli smo ovdje, dr. Šimunić kaže, svjesno bježimo od termina uništavanja zametaka, međutim to se postavlja kao problem. 15.000 zametaka je u hrvatskim bolnicama. Što u situaciji kada roditelji više ne žele da se ti zameci čuvaju? Do sada je praksa da bolnica i dalje nastavlja to čuvati o vlastitom trošku, odnosno o trošku HZZO. Pripremi je novi zakon o pomognutoj oplodnji i to je nešto na čemu ćemo ustrajati u pozitivnom smislu. Dakle, upoznat sam s tim problemom, neovisno o ovome prilogu, a više puta sam razgovarao i sa profesorom Šimunićem, koji je jedan od članova povjerenstva. Dakle, u svakom slučaju, to treba nastaviti, zato što Hrvatska ima mali natalitet i brojni parovi ne mogu imati djece ako nemaju medicinski pomognutu oplodnju. I u tome smislu imamo dosta dobre rezultate. Ali ćemo mijenjati sada u novome zakonu prijedloge, mijenjat će Sabor. Saboru se diže ruka, mi ćemo predložiti kao ministarstvo, odnosno stručna skupina, da se broj postupaka koje plaća HZZO sa 4.6 postigne na 10, kako bi se olakšalo da ti ljudi za 0 kuna dođu do većega broja pokušaja. A ovaj problem isto tako treba biti riješen u tome zakonu, a za sada svi se zameci čuvaju. Dobro, a kako treba biti riješen to? Jer ako ljudi ne žele više te zametke, je li ih treba uništiti ili donirati nekome ili kako? A to je nešto što ne odlučuje jedan čovjek. A dobro, ja vas pitam za osobno mišljenje. Ne. Recimo, evo, ja vam sad postavljam pitanje da ste vi i supruga da imate zametak koji u nekakvoj perspektivi može biti razvijen za 50, za 70 godina, kako sada stvari stoje. A vi kažete ne želim više da mi HZZO čuva taj zametak. Što bi onda trebalo napraviti? Zato sam rekao da to nije stvar pojedinca i postavljati nekome osobno pitanje. To nije bit stvari. Bit je stvari tu široko pogledati. Kompleksnost toga gdje, kako je lijepo rekao profesor Šimulić, neće biti lako dati odgovor. Ali ne, kao da se bježi. Ali ne bježi se. Ovdje treba postići većinski konsenzus. Ne zato što će neki sjetiti pojedinac, već treba biti ovako. Znamo, ministar, vi možete reći ja sam protiv uništavanja ili ja sam za. Mislim da te etikete šta je ministar za, protiv, stvar je zapravo svijesti, širine, dubine, intelektualne, duhovne, socijalne, i postići u tome smislu maksimalni konsenzus, ne što je neko ministar dođe i prođe. Dakle, to je bit stvari. Jasno mi, ali kažem, ako se taj problem ne riješi u neko dogledno vrijeme, može se dogoditi da zameci ostaju, ti ljudi umru, recimo, a i dalje se čuvaju zameci, što s njima? Paradoksalno, ali istinito, dijete se može roditi, a nakon što su roditelji prije 100 godina umrli. Tako je, zato to treba zapravo urediti, definitivno rješavati, ali ne na razini pojedinca. Dobro, niste mi dali odgovor. Novi zakon o pobačaju trebao biti donijet do 21. veljače sljedeće godine. Vjerojatno neće biti donijet. Vi ste osnovani radno tijelo koje bi trebalo odlučiti šta, kako i na koji način s tim zakonom. Ajde da vas pitam, a možete li mi u ovom slučaju dati odgovor vaše mišljenje i ne mišljenje struke? Kada po vama počinje život?
život po meni osobno počinje sa začećem. I zapravo taj zakon, koliko god je aktualan, on sam po sebi nije presudan. Nijedan zakon, pa ni zakon o prekidu trudnoće, neće riješiti problem. Ovo što sam slično govorio sad kad smo govorili o zamecima, tu sada radimo, zapravo imamo jednu radnu skupinu od vrlo kvalitetnih ljudi koji se bave tom problematikom, koji proučavaju i zakone i rezultate što su dali ti zakoni u zemljama EU, a i diljem svijeta. Od krajnje onih rigoroznih sa zabranama do krajnje liberalnih. Dakle, da je to lagani, jednostavni odgovor, onda bi on bio postignut u godinama koje su iza nas i sada inzistirati u mjesecima ili u danima. Tražit ćemo od Ustavnog suda produženje roka i tražit ćemo na tome tragu. Kada ćete u javnu raspravu, recimo, pustiti tako, znači, kada krenemo u pripremu zakona, onda ćemo uključiti, kao što i za druge zakone uključujemo, 50-ak ljudi koji će biti predstavnici svih, odnosno velikoga broja institucija, udruga, tijela i tako dalje, gdje će se onda pokušati ovo što sam rekao, vrlo, vrlo široko, pozitivno sagledavati, ne na brzinu i sukati čemu smo mi Hrvati skloni, retoričke mačeve i onda sjećamo glave zato što ja osobno ne vidim. Uistinu, ako ne budemo zreliji kao nacija, znali gledati u širinu, znali uvažavati, znati vidjeti ono što donosi dugoročnu korist i dubinu ljudskog postojanja, nećemo napraviti ništa. Ja osobno sam protiv abortusa. Međutim, zabrana nije riješila nigdje problem i zakon koji bi donio zabranu ništa ne bi riješio jer ga nigdje nije u svijetu riješio. Ali oni koji vas kritiziraju reći da ste licemjer, da ste protiv, a uvažavate onda i neku drugu realnost. Ne, ako ste protiv, protiv ste. Ne, znači ako si protiv, protiv, a to protiv znači zapravo nešto što radi veću štetu ili korist, onda trebate preispitati to svoj protiv. Zato kažem, ja govorim sa duhovnog, načelnog aspekta, međutim to protiv ne rješava problem. Time neće biti zaustavljeni abortusi i zato moramo naći način u zakonu, a zakon sam po sebi neće riješiti, ali će doprinijeti da imamo što manje abortusa, da što manje majki se odlučuje na abortus, da imaju sigurnost. Država mora sigurnost toj djeci od začeća do... Dobro, recite mi, kad će to ući u javnu raspravu? Što predviđate? U mjesecima koji su pred nama. Jedno pitanje koje nije direktno vezano uz medicinske teme, ali jeste ovog dana u žiži javnosti, a to je da ste svojedobno tužili Andriju Hebranga, koji je izjavio da ste svojih preko 270 dana ratovanja u registru branitelja, da ste do te brojke došli preko veze. Vi ste ga tužili, sud je u prvostupanjski odlučio da to nije kleveta. Što vi kažete? Ovako, gospodin Hebrang je najbolje sam sebe definirao kad je rekao da ponekad ne govori istinu i nisam ga tužio po toj osnovi, nego sam ga tužio zato što je rekao da sam proveo 91. i 2. u Njemačkoj, a ovdje dolazio braniti doktorat, što je na sudu vrlo lako bilo dokazivo. Isto tako sam se kao dragovoljac javio 91. sam se javio i dok su postojali odredi dragovoljački, bio sam tamo i po tome nikada nisam od toga imao nikakvu korist, niti sam se time hvalio. Neugodno sam iznenađen ovakvom presudom suda. Koliki vam je ratni put? 283 dana? Ne znam točno, uistinu to. Ne, to je dosta puno. Ne znam, to je tako je bilo. Znači... Pitaju vas ovi branitelji također koji su bili u ratu, koju ste vi to vojarnu oslobodili? Znači, to su odvojene kategorije. Znači, ko su dragovoljci, ratni putevi, to su odvojene kategorije. To nije bio predmet ovoga suda sada. Dakle, predmet ovoga je bilo što sam ga tužio. Ali u javnosti se stvara dojam da ste vi sad lažni branitelj. Ja lažni branitelj nisam. Znači, javio sam se u dragovoljci, odradio brojne stvari, nikada se nisam hvalio. Dok su mnogi pjevali, druže, Tito, mi ti se kunemo, ja sam znao šta je Hrvatska, šta je neovisna Hrvatska, kako je treba stvarati. A to što su je neki pretvorili to svoje hrvatstvo i domoljublje u svoje privatne biznise i tako dalje, to je druga stvar. Dakle, Hrvatskoj u tome smislu treba istiniti razgovor, ali mislim da ova tema... Dobro, što ćete vi dalje? Hoćete li... Dalje, ja vjerujem da u hrvatski pravni sustav i da ovo kako je sada ovdje se igralo, malo politiziralo na ovom postupku, mislim da je to nešto kako sud ne bi trebao raditi. Idemo dalji postupak pa ćemo vidjeti. Idemo dalje u emisiju. Moje pitanje koje sam predvidio za zadnjih 4-5 minuta tiče se ove teme o kojoj smo već na neki način razgovarali. To je odnos prema ženama koje dolaze kod ginekologa. Nedavno je saborska zastupnica Ivana Ninčević-Lesandrić aktualizirala pitanje da ženama koje dolaze kod ginekologa na kiretažu često se događa situacija da se te kiretaže vrše sa, odnosno bez anestezije.
Vi ste tu rekli da nikad za tako nešto niste čuli. Međutim, Marija Dadić, koja kaže da je pokrenula peticiju protiv kiretaže na živo, pita vas kako, ja doslovce citiram ženu, kako vas nije Boga strah, jer da, kako da to ne znate, a ona vam je godinu dana prije istupa Ninčević-Lesandrić uputila to pitanje, bilo je to u medijima, Ministarstvo zdravstva se očitovalo. Gledajte ovako, znači to što ja nisam čuo ne znači da teorijski se negdje nije dogodilo. Ali uistinu, hrvatski zdravstveni sustav predviđa algoritmi u hrvatskoj ginekologiji da se pacijenticama, ako nema apsolutne kontraindikacije, da ili sustavna ili lokalna anestezija. Dakle, a pojedinačni slučajevi zato potičemo... Ali kako niste čuli, 2017. vaše ministarstvo kaže, napominjemo kako indikaciju za primjenu anestezije prilikom obavljanja medicinskog zahvata u pojedinom slučaju utvrđuje nadležni liječnik, ovisno o zdravstvenom stanju pacijenta, pri čemu se utvrđuje vrsta anesteziološkog postupka koji će se primijeniti, a to sve na upit ove Marije Dadić koja tvrdi upravo, da sve na živo. Upravo to sam vam malo prije rekao. A ne, vi kažete da ne znate, niste čuli. Ne, znači, upravo sam vam to rekao. Dakle, znači, ja ne mogu znati pojedinačno svako pismo, ali to sam vam rekao. Dakle, nema, znači, algoritmi su ti da pacijentica treba dobiti ili lokalnu ili sustavnu anesteziju, a to odlučuje liječnik u dogovoru s pacijenticom koji su za nju ili epiduralnu teorijski, znači, a to odlučuje liječnik ovisno o statusu pacijentica, o hitnosti postupka i gdje god ima, to potičemo, gdje god ima da se dogodio propust, ja lijepo molim neka prijave pa ćemo to onda sankcionirati. Vraćam se na pitanje s početka emisije. Razgovarali smo ovdje o primarnoj zdravstvenoj zaštiti kroz jedan tragičan slučaj. Dakle, ovdje imamo hitnu službu, imamo domove zdravlja. Ne mislite li da bi se u Hrvatskoj trebao sustav domova zdravlja puno bolje organizirati da ne budemo svjedoci ovakvih slučajeva? Zašto? Ta primarna zdravstvena zaštita bi i ljudima u malim mjestima kao što je Metković trebalo pružiti barem onu temeljnu zdravstvenu zaštitu da se ne događaju ovakvi slučaj. Domovi zdravlja i njihovo redefiniranje u zdravstvenom sustavu. I to smo predvidjeli sa novim zakonom o zdravstvenoj zaštiti. Dakle, mi uviđamo slabosti ovakve hitne službe. Da, ali zašto i mi je potrebno dopustite... da se dogodilo ovakve tragične stvari? Ne. Znači, ovo se dogodilo prije tragičnih događanja. Zakon je krenuo u pripremu početkom prošle ove godine. Je krenuo. Znači, mi tada predviđamo integraciju objedinjenih hitnih bolničkih prijeva, županijske i državne hitne, kako nam se ne bi, gdje zapravo povećavamo sigurnost, povećavamo kvalitetu i povećavamo učinkovitost. To je znači, sve pretpostavka. Ne, to nije pretpostavka, to je zapravo dogoditi. Dokazani model koji kreće s novom godinom, kojega smo već implementirali. U Požegi, u Zadru smo već krenuli tako, s time zapravo krećemo. Dakle, ne bježimo. Isto kao što smo svjesni dolje doline Neretve, primjerice jedne povijesne, uvjetno rečeno, nepravde, gdje su medicinski zakinuti daleko su od bolnica, gdje smo predvidjeli, osigurali novce, malo sporije se odvija zbog lokalnih nekakvih njihovih razloga. Znate izgradnja, dopustite, ovo je važna tema. Evo, imamo 30 sekundi do kraja. Znate što su me pitali? Zašto ljudi iz Metkovića ne bi išli u sveučilišnu bolnicu u Mostar? Ta im je bolnica najbliža. Jest da je u drugoj državi, ali mi jako velike novce ulažemo u tu bolnicu. Pa ja zapravo mogu reći sljedeće, da Hrvatska pomaže. Da bi ljudi znali, Dubrovnik 100 km, Split 150 od Metkovića, Mostar 40. Evo, na tome tragu. Znači, s jedne strane pomagat ćemo i dalje sveučilišnoj bolnici u Mostaru i Hrvatima u Bosni i Hercegovini, a s druge strane, na tome tragu želimo izraditi dnevnu bolnicu kao dio bolnice u Dubrovniku u dolini Neretve. Hvala vam lijepa na gostovanju u emisiji. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Ovdje spominjena Ivana Ninčević-Lesandrić, sljedeći tjedan gošća emisije nedjeljom u 2 do tada. Doviđenja.